Velikim slavljem kadeta Nigerijske akademije Abuđa završilo je 63. izdanje Kvarnerske rivijere. U finalnoj utakmici Abuđa je bila bolja od slovenskih domžala, te je na kraju na semaforu stajalo 2-0. Za vodstvo se pobrinuo u prvom poluvremenu Auvua Ondofa. Sve nade u preokret Slovencima je potopio u drugom dijelu utakmice Okonkwo Orji. Nigerijska akademija tako je drugi put osvojila Kvarnersku rivijeru. Malo nas je vrijeme iznenadilo, oni nisu na igra, po tome smo opet odigrali dobro. Mislim da smo zasluženo pobjedili, imali smo sve pobjede u grupi, sve pobjede do kraja, tako da mislim da je služena pobjeda. A o kvaliteti pobjednika Rivijere najbolje govori i činjenica da njih čak 7 igra u reprezentaciji Nigerije do 17 godina. 14 igrača je prvi put došlo u Europu. Moram ih pohvaliti, nakon što smo odigrali i Ramljak i odigrali 4 utakmice, i ovdje sada 6, ovo je 10. utakmica u 11 dana i oni su danas držali visoki ritam. 10. utakmica u 11 dana, oni nisu ni trenutka posustali. Teško je odigrati toliko utakmica, oni su pokazali još jednom da su pravi dečki i pravi igrači. Osim pobjedničkog pehara, u Nigeriju je otišao i trofej za najboljeg igrača, kojeg je zaslužio Auvua Ondofa. Ovo je jako dobar turnir i jako sam sretan zbog nagrade. Ovaj turnir nam je odlično došao da se možemo natjecati s vršnjacima i nadigravati se. I drago mi je da sam došao ovdje u Rijeku, svi su tako dobri prema nama i zbilja nam je bilo odlično. 5 golova bilo je dovoljno za titulu najboljeg strijelca turnira, a ta je nagrada otišla u ruke Okonkwo Orjiju. Odličan turnir, drago mi je da sam u ovoj konkurenciji osvojio nagradu. Velika je razlika između europskog i afričkog nogometa. Ovdje su uvjeti za igranje puno, puno bolji. Drago mi je što smo se mogli natjecati sa europskim momčadima. Jako sam sretan. Nagrada za fair play pripala je domžalama. Nogometaši Rijeke osvojili su 3. mjesto i to pobjedom protiv Dinama 3-2. Na kraju 3. mjesto mogu biti zadovoljan s obzirom da smo jučer izgubili u tako jednoj infarktnoj utakmici polufinale koje nismo smjeli izgubiti, ali evo tako malo nam je sreća okrenula leđa u nekim trenucima. Imali smo vodstvo i primili ga, znači primili smo gol u zadnjoj sekundi i na penale smo imali prednost, na kraju nismo to iskoristili. I sigurno ekipa bila malo pala i psihološki na tom planu, ali smo se danas uspjeli dignuti protiv jednog dobrog godišnjeg Dinama, uspjeli se vratiti i pobijediti 3-2. I na kraju po meni uzet zasluženo 3. mjesto. Uoči svečanosti proglašenja pobjednika, zamjenik župana Marko Boras Mandić uručio je voditelju škole nogometa Predragu Stilinoviću ček u ime Primorsko-goranske županije namijenjen radu omladinske škole HNK Rijeke u iznosu od 500.000 kuna.